Noć se primicala sporim koracima i nadvijala nad kućom Ebu Muhammedove hudovice, koja je proživljavala svoj prvi dan nakon što je njen mladi suprug zauvijek otišao svome gospodaru. Njen dom su obilazili i muškarci i žene, mladi i stari, izražavajući svoju sućut i savjetujući: strpi se o umu Muhammed i izdrži. Allah će ti u trogodišnjem Muhammedu podariti hajirli sina, koji će u dobru naslijediti svoga babu. Tako je Allah odredio da Muhammed postane jetim, izgubivši babu, ali je Allahova milost ipak obasula ovog dječaka, pa ga je majčino srce obgrlilo i podarilo mu neizmjernu ljubav, nadomještajući tako gubitak oca. Godine su prolazile, a mališa je porastao, te krenuo u osnovnu školu. Kada je pred kraj 6. razreda nagrađen za svoj uspjeh u školi, majka mu je priredila malu i prigodnu zabavu kod kuće. Kada se noć spustila na njihov dom, a ljudi razišli, majka mu je kazala da je njemu poznato da njihovo materijalno stanje nije baš zavidno, ali da je ona odlučila da započne s krojenjem i šivenjem te prodajom odjeće, a sve s ciljem kako bi njega odškolovala dok fakultet ne završi, jer mu je škola dobro išla. Muhammed je zaplakao i zagrlio svoju majku, te dječačkom iskrenošću prozborio: mama, ako uđem u dženet, inšallah, kazat ću babi kako je tvoja dobrota i velikodušnost prema meni bila velika. Majki su suze potekle, ali je osmijeh nadječeo, pa se nasmiješila svome sinu. Godine su prolazile, a Muhammed je krenuo na fakultet. Majka je i dalje šila i prodavala odjeću. Jednog dana se Muhammed vratio kući, a prizor koji je vidio rasplakao ga je. Vidio je majku, kojoj je prolazak vremena ostavio tragove na licu, kako spava nad krojačkim stolom. Odjeća je još uvijek bila u njenoj ruci. Koliko li se samo premorila zbog Muhameda? Koliko li je samo neprespavanih noći zbog Muhameda? Tu noć Muhammed nije mogao da zaspi, a sutradan nije otišao na fakultet. Odlučio je da napusti fakultet i nađe neki posao kako bi olakšao svojoj majci. Saznavši za odluku, majka se naljutila i kazala: moja je želja da ti završiš fakultet, a obećavam ti da ću prestati da krojim odjeću čim se ti zaposliš nakon fakulteta. I tako se i desilo. Muhammed je diplomirao i našao veoma dobar posao koji mi obradovao svoju majku. Muhammed je provodio svoj prvi mjesec na poslu, a majka je pribor za krojenje i šivenje odjeće već pripremila kako bi ga poklonila svojoj komšinici koja je bila u potrebi za njim. Muhammed je brojao dane do svoje prve plate i razmišljao kako da svoju majku obraduje. Da li da negdje otputuje s njom ili pak da joj kupi neki skupocjeni zlatni nakit. Njegovo razmišljanje prekinuo je majčin ulazak u sobu, čije lice bilo jako blijedo. Kazala mu je: o sine moj, osjećam neku malaksavost kojoj ne znam razlog. Muhammed je požurio da joj pomogne, ali je majka pala u nesvijest, zaboravio je samog sebe i svoj posao. Majka je ostala u bolnici, a s njom i Muhammedovo srce, koje nije željelo da napusti svoju majku. Narednog dana je izašao s posla u 10 sati ujutro, žurići ka bolnici u želji da vidi lice svoje majke i s nadom da je ozdravila. Ispred vrata odjela
na kojim je bila njegova majka, dočekao ga je jedan tehničar i kazao mu da bude strpljiv i da se drži. Muhammed je pao u nesvijest. Izgubio je svoju najdražu. Allahova odredba je tako nalagala. Majka se pridružila babi nakon mnogo vremena, a Muhammed je ponovo postao jetim, ali ovaj put i bez oca, ali i bez majke. Prvi radni mjesec je prošao, platu je dobio, ali u njoj nije uživao. Kakvu vrijednost ima imetak bez majke? Ovako je razmišljao sve dok nije krenuo putem velikog dobročinstva. Sebe je obavezao da će svojoj majci uzvratiti na dobročinstvo, pa makar ona bila pod zemljom. Odlučio je da četvrtinu svoje plate svakog mjeseca izdvaja i da taj imetak daje u trajnu sadaku za svoju majku. I tako je i bilo. Na ime svoje majke načinio je desetine javnih česmi i kupio mnogo rashladnih uređaja za vodu. Mnogo hajra i dobročinstva je učinio i nikad u tome nije prestao, pa čak i nakon što se oženio, ostario i djecu porodio. I dalje je četvrtina njegove plate bila namijenjena kao trajna sadaka za njegovu majku. Najviše je te pare ulagao u rashladne uređaje za vodu, pored mešćida i džamija, ali jednog dana je zapazio da je jedan radnik postavio novi rashladni uređaj za vodu kod vrata mešćida u kojem on obavlja namaz. Muhammed se sam sebi začudio, pomislivši kako je moguće da je zaboravio na ovaj mešćid i kako je moguće da ga je neki dobročinitelj pretekao u ovom dijelu. Ipak, radovao se za tog dobročinitelja, a bijaše tužan zbog samog sebe, jer ga je to dobro djelo mimoišlo. Sutradan mu se imam mešćida zahvalio za novi rashladni uređaj koji je kupio. Začuđen, Muhammed mu je rekao da on nije taj koji je kupio rashladni uređaj za vodu u ovom mešćidu. Imam mu je kazao, naprotiv, ti si kupio taj uređaj. Tvoj sin Abdullah, mladić, srednjoškolac, mi je dao potrebnu svotu novca i kazao, ovo je novac koji želim da uvakufim kao trajnu sadaku za moga oca. Kupi od nje rashladni uređaj za vodu. Muhammed se vratio kući sretan zbog tog dijela koji je napravio njegov sin Abdullah, te ga upitao kako je došao do novca. Ostao je zaprepašten kada je saznao da je njegov sin u zadnjih 5 godina prikupljao rijal po rijal dok nije sakupio dovoljno da kupi jedan rashladni uređaj. Sin mu je kazao, vidio sam, oče moj, da ti tako činiš prema svojoj majici, otkad ja znam za sebe, pa sam htio isto to da učinim za svoga oca. Tada je Muhammed zaplakao, a zaplakao je njegov sin Abdullah, a da su te suze mogle da progovore, zasigurno bi kazale, zaista se bereket dobročinstva prema roditeljima vidi još na dunjaluku prije ahireta. O, sinovi i kćeri, činite dobročinstvo svojim roditeljima, pa čak i ako nisu živi, jer će onda i vaša djeca činiti dobročinstvo prema vama. Allah Dželešanhu u Kur'anu kaže, čovjeka smo zadužili da roditeljima svojim čini dobro. Majka njegova s mukom ga nosi i u mukama ga rađa. Nosi ga i doji 30 mjeseci. A kad dospije u muževno doba i kad dostigne 40 godina, on rekne, gospodaru moj, dozvoli mi da ti budem zahvalan na blagodati koju si daravao meni i roditeljima mojim. I pomozi mi da činim dobra djela
kojima ćeš ti zadovoljan biti i učini dobrim potomke moje, ja se zaista kajem i odan sam tebi. Također, u ajetu koji odmah dolazi poslije ovog ajeta, Allah Đelešanuhu kaže, eto, od takvih ćemo mi dobra djela koja su radili primiti, a preko ružnih postupaka njihovih prijeći. Od stanovnika dženeta će oni biti. Istinito obećanje koje im je dano ćemo ispuniti. Molim Allaha Đelešanuhu da nam grijeh oprosti, da nas uputi na pravi put, da nam podari svaki hajr i dobro. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.